Hvala su se, Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Srdačno vas pozdravljam na početku još jedne emisije Razlog nade. Danas slavimo 21. nedjelju kroz crkvenu godinu i razmišljat ćemo nad riječima Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme mnogi od Isusovih učenika rekoše Tvrda je to besjeda. Tko je može slušati? A Isus, znajući sam od sebe da njegovi učenici zbog toga mrmljaju, reče im, zar vas to sablažnjava? A što ako vidite sina čovječega kako uzlazi onamo gdje je prije bio? Duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Riječi koje sam vam govorio, duh su i život su. A ipak, ima ih među vama koji ne vjeruju. Jer znao Isus od početka koji su oni što ne vjeruju i tko je onaj koji će ga izdati i doda. Zato sam vam i rekao da nitko ne može doći k meni ako mu nije dano od oca. Otada tada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. Reče s toga Isus dvanaestorici, da možda i vi ne kanite otići. Odgovori mu Šimon Petar, gospodine kamo da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. Mi vjerujemo i znamo, ti si svetac Božji. Današnji evanđelski odlomak započinje riječima kako su mnogi od Isusovih učenika postavljali pitanje, to jest pitali su se što to Isus govori. U recima prije toga, prije ovog evanđelskog odlomka, slušamo kako Isus za sebe govori da je on kruh života, da je on onaj koji ga treba blagovati i onaj tko blaguje taj kruh pije krv njegovu da taj ima vječni život u sebi. I oni koji su to slušali pitali su se stvarno što je to možda nije problem čak ni uživjeti se u njihovu situaciju. Mi danas naravno živimo s odmakom od 2000 godina i živimo je u Haristiju i svakog dana imamo prilike blagovat Kristo tijelo, pit njegovu krv i gledamo na jedan potpuno drugačiji način nego ljudi onog vremena, ali u onom trenutku sigurno da to nije bilo jednostavno. Ta njegova priča bila je čudna, bila je preteška. I postavlja se pitanje, to je kažemo, tvrda je to besjeda, tvrd je to govor, težak je to govor, kompliciran je, to govor. Tko to može slušati? U čemu je problem? Oni koji slušaju ove stvari razmišljaju na jedan drugačiji način od onoga što Isus govori. Isus će danas govoriti o tome kako te stvari koje on govori ne govori na način da čovjek to treba činiti sam, svojom snagom, ono tjelesno, ljudski, nego da je potreban Božji duh, da je Božja snaga potrebna kako bi se ostvarilo ono o čemu ovdje, o čemu ovdje govori. Ova stvar je jako važna i za nas i mi. Naravno, svaki put kad slušamo evanđelske odlomke, ove pouke koje Isus upućuje svojim učenicima, želimo nešto izvući za sebe, želimo se pitati kako mi živimo svoju vjeru, kako mi živimo taj odnos s gospodinom, kako mi shvaćamo uopće življenje naše vjere, na koji način bi, to, bi smo to trebali raditi. I Isus ovdje govori i možemo i mi reći tvrde su ove stvari, teške su ove stvari koje gospodin govori. Kad mi pogledamo sve ono što je rekao prije ovoga, vidimo da je to i komplicirano. Isus sam će reći, ja nisam došao ukinuti zakon, ja ga nisam došao mijenjati, došao sam ga ispuniti, do, došao sam ga dovesti do punine, da vidite kako se, kako se on živi. I što se dogodi? Vrlo lako nam se događa da pokušavamo živjeti ove stvari koje gospodin navješta, da pokušavamo živjeti recimo deset Božih zapojedi do kraja, i onda dođemo u jednom trenutku do toga da kažemo ali ja to ne mogu. To je prekomplicirano, to je previše. I mnogi vjernici to čine. Mnogi ljudi koji su kršteni ne žive svoju vjeru i ne žive po zapojedima, ne žive ono što crkva navješta a slušajući Isusa Krista, jer kažu to nema smisla, pa to nitko ne može živjeti, to se ne može, ne može jednostavno ostvariti na ovome svijetu. To moraš biti valjda nekakav super čovjek da bi ove stvari živio. A Isus kaže, Tijelo ne koristi ništa. Duh je onaj koji oživljuje. Mi kažemo tvrda je to besjeda, prekomplicirano, preteško. A Isus kaže niste razumjeli. Ne shvaćate što govorim. Isus ne govori da se trebamo potruditi biti dobri ljudi. Isus nijednom riječu nije rekao da mi trebamo dati sve od sebe da bismo ovo živjeli. Isus nije rekao uložite sve svoje snage i ostvarit ćete ovo. Isus kaže onaj tko mene blaguje, onaj tko sa mnom živi, onaj tko od mene prima snagu, taj ostvaruje ove stvari, ne svojom snagom. Imamo problem što našu vjeru puno puta navještamo na način tako da govorimo o njoj kao nekakvoj zemaljskoj stvarnosti, nečemu što čovjek živi i ostvaruje svojom ljudskom snagom. Imamo problem što se puno puta vjera predstavlja kao nešto gdje se čovjek treba potruditi. Daj se potrudi, daj malo više. Ako daš malo više, onda će biti dobro. I što nam se događa? Imamo vjernike koji su nezadovoljni, isfrustrirani, pokušavaju nešto što ne mogu ostvariti. Isus danas kaže, promašili ste, niste shvatili bit. Nije stvar u tome da ti živiš svoje križeve svojom snagom. Nije stvar u tome da se ti boriš biti dobar čovjek. Nije stvar u tome da ti svojom snagom oprostiš onome koji ti čini zlo. Ne, Stani pred mene. Primi od mene snagu. Dopusti da ja uđem u tvoj život. Dopusti da te ja ispunim milostima koje su ti potrebne da bi to mogao živjeti. Pa ćeš onda živjeti. Pa ćeš onda početi davati plodove tog novog života. Jer to je ono što dolazi od gospodina. Naše tijelo može napraviti ono što tijelo može. Što, što naše ljudske snage mogu ostvariti. I plodovi našeg tijela su jasni i mi po svojoj ljudskosti puno toga lijepog napravimo. Ali postoji uvijek onaj dio koji mi ne možemo svojom snagom, svojom, samo svojom ljudskošću. I to je ono što gospodin govori. Vjera nije pitanje samo onoga što čovjek može. Vjera je pitanje odnosa s Bogom. Vjera je pitanje otvaranja svog života Bogu, njegove prisutnosti, njegovim milostima. Da bi onda on u nama i po nama napravio ono što može. Kad gledamo tko je oko Isusa, vidimo tu su dvana storica, Isus će njima postaviti pitanje da i vi ne mislite otići, nek, da ne kanite možda i vi otići i napustiti me. Jer kaže mnoštvo je tamo, mnogi slušaju, a mnogi kažu ovo je previše. To ne možemo slušati, to je prekomplicirano, to je previše, to ne možemo živjeti. I e, to je ono što čovjek treba shvatiti. Ako mislimo samo ljudskom snagom e, napraviti ove stvari na koje, koje nas gospodin poziva, onda je stvarno bolje da odemo. Nije, nije bolje da odemo, najbolje je kad smo s Isusom, ali ako mislimo da je samo ljudski e, ostvarivo ono što gospodin kaže da traži živjeti, onda jednostavno drugačije ne ide nego otići Onaj tko misli da se s Isusom rješavaju problemi, da više nema muke, da će u životu biti lijepo i ugodno, taj jednostavno shvaća krivo. Jer Isus nije rekao, dođite da riješim sve vaše probleme, dođite da vam bude lako. Ne, rekao je dođite i blagujte da biste imali život vječni. Nama je cilj život vječni, nama je cilj vječnost, nama je cilj ono vječno, potpuno zajedništvo s nebeskim ocem. I to je ono zašto je Isus došao. A sve što je radio na putu dok je hodao ovom zemljom, zapravo je bilo da čovjeka usmjeri, da sve nas usmjeri prema tome. I svi koji su hodali za njim, to je ono što je želio da shvate. Na kraju, zato je svoj život položio, zato je ustao iz groba, zato je dao tu novu nadu novog vječnog života da bismo došli do cilja. Kaže, duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Nije ovdje Isus rekao da je naše tijelo beskorisno, da ništa ne vrijedi, da nije važno, da je samo duh dobar. Isus ne postavlja stvari na takav način jer sam gospodin je u osobi Isusa Krista ušao u ovaj svijet po našem tijelu. Postao je čovjek, jedan od nas, kako kaže, s nama je u svemu bio jednak osim u grijehu. Znači tijelo je važno, ali tijelo ono nije ono koje može dovesti do punine. Duh Boži, ne čovjekov, nego Boži duh koji nadahnjuje čovjeka, koji ispunjava čovjeka i čovjekovu, čovjekov, čovjekov tjelesnost, je on onaj koji vodi u vječnost, onaj koji daje tu novu, novu dimenziju. Evo, te riječi su teške. Isus će postaviti svojim apostolima pitanje da možda i vi ne kanite otići. Važno je dobro razumjeti ovo Isusovo pitanje. Ovo pitanje nije pitanje neke osobe koja je tjeskobna, koja je u muci, koja se pita hoće li ga svi napustiti. To se Isus ne pita. Isusu je jasno što je u čovjekovom srcu. Zna što čovjek misli. Zna kako čovjek shvaća i zato ove stvari govori jasno. On njima ne želi nabiti osjećaj krivnje i zadržati ih u sebe da im govori pa nije valjda da ćete me i vi napustiti. Nije takvo pitanje. Nego Isus postavlja pitanje tako da im ostavlja slobodu. Želite li me i vi napustiti? Želite li i vi otići? Znači, ne zar ćete me ostaviti? Zar ću ostati sam? Ne. Nego želite li, imate li želju i vi otići? Daj mogućnost da odu, da napuste, da kažu mi želimo nekakvim drugim putem. I Petar, Šimon Petar u ime svih odgovara. A kamo da idemo, gospodine? Ti imaš riječi života vječnoga. Nije ovdje Petar došao do nekakve velike spoznaje. Petar tu nije nešto posebno shvatio jer mi pratimo njega i kasnije kroz evanđelje vidimo da njegova ljudskost to ne shvaća. Da je on i dalje čovjek, čitavo vrijeme, da je on i dalje slab, da je on i dalje pogubljen u situacijama kad treba biti uz Isusa, kad treba biti blizu, kad, treba biti na pomoć ne zna odgovoriti u tim trenucima i to je ono što vidimo kod svih apostola jer isus oko sebe nije okupio savršene ljude najsposobnije najpametnije najhrabrije one koji su sigurni u sebe i koji čvrsto ovaj, sa, sa velikom odlučnošću idu prema cilju ne nego je primio i prihvatio ljude koji su jednostavni, maleni, grešni, koji se tako lako pogobe, ali koji su otvorenog srca i kažu da gospodine, želim ići za tobom, želim, ne znam kako, ali te slijedim. I nadahnu duhom svetim, Petar će u ovom trenutku reći ove riječi, a kuda da idemo? Ne, nemamo boljeg puta. Ti si naš odgovor, ti si naš put, ti si taj koji daje smisao našem životu. Idemo dalje za tobom. Krenuli smo, ostavili smo sve, Idemo dalje za to ovom gospodine, jer ti imaš riječi života vječnoga. Nekad je stvarno potrebna samo riječ, riječ Božja. Isus sam kaže, hraniti mi se ne kruhom, ne samo kruhom, nego riječima koje izlaze iz usta oca mojega. To je prava hrana. Treba znati zabrati onu bolju hranu. Treba znati slušati Božju riječ u svome životu. Prepoznat je ne samo u Svetom pismu, ne samo u Evanđelju, nego u različitim događajima našeg života, u susretima, različitim stvarima našeg života. Bog stalno govori. Bog neprestano upućuje poruke. Ne kao nekakve znakove da bi govorio idi radi ovo ili radi ono. Nego prije svega ono što je rekao je svom sinu. Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. S tobom računam, volim te, idi čini dobro, idi za mnom slušaj moju riječ prihvati to u svom srcu živi od te riječi i neka ti ta riječ dadne snagu evo da činiš ono malo dobra kojeg svakoga dana možeš učiniti i to je ono što će apostoli shvatiti idem za isusom slušam njegovu riječ hranim se tom riječju i činim ono dobro koje me gospodin poziva činiti svakoga dana rekao bih da je to onaj poticaj koji gospodin je nama daje puno puta ćemo doći do toga da kažemo ali ovo je preteško gospodine i on zna da nam je teško. U tom trenutku stanemo i kažemo gospodine pomozi. Puno puta nas gospodin pritisne u zid da shvatimo da ne možemo više svojom snagom. Da dođemo do toga da kažemo ne ide, nema mi smisla. I taj trenutak je trenutak koji je blagoslovljen za nas. Trenutak kad možemo zavapiti. Gospodine izli svoju milost, daj mi snage daj ono što je potrebno da mogu živjeti i da u ovoj situaciji u kojoj možda umirem, zajedno s tobom i uskrsnem. Razmišljajući o riječima Evanđelja koje nam crkva danas upućuje, slušajući gospodina koji preispituje svoje apostole, Želimo zahvaliti najprije gospodinu što je dobar, što nam je blizu. Zahvaliti za dar njegova tijela i krvi za Euharistiju koju nam svakoga dana daruje. Što imamo prilike blagovati ga i u njemu pronaći snagu života. Hvala ti gospodine za sve poticaje koje nam upućuješ, za trenutke milosti u životu koje nam daruješ, daj da uvijek budemo svjesni tvoje prisutnosti, i da u tebi pronađemo tu životnu snagu koja nam je potrebna kako bismo živjeli kao tvoji učenici, ispunjeni radošću i tvoju radost drugima donosili. Amen. Dragi gledatelji Laudato Televizije, na kraju još jedne emisije Razlog nade srdačno vas pozdravljam i želim vam blagoslovljen ovaj tjedan koji je pred nama.